Niske temperature i snijeg sigurno će štetiti svim voćnim vrstama. Najviše će stradati breskve i kajsije koje su u većini krajeva bile u fazi punog cvjetanja. Poslije otapanja snijega voće bi trebalo prihraniti aminokiselinama kako bi lakše podnijele stres zbog perioda niskih temperatura. Početak proljeća donio nam je snijeg i niske temperature. Nakon zime koja nije donijela veću količinu padavina, uslijedilo je nekoliko dana sa obilnom kišom koja je donijela toliko bitno osvježenje. Biljke su ostale bez vode i bilo je potrebno intervenirati sa zalijevanjem. Ipak, nakon obilne kiše temperature su se spustile pa je počeo da pada i snijeg. Kako voćke podnose ovakve šokove, pogledajte u videu. Sam snijeg i nije neki problem jer stvara izolacijski sloj preko cvjetova na voćkama. U novije vrijeme kada se klima mijenja, proljetni snijeg nije neka rijetkost. Veći problem stvaraju proljetni mrazevi. Često se desi da zima ili kraj zime bude dosta topao, pa biljke krenu sa vegetacijom prije proljeća. Proljetna zahlađenja budu kobna pod cvjetove breskve, šljive, kruške, a često nastradaju i sorte jabuke koje nešto kasnije cvjeta. Kao što se i vidi, breskva je oprašena i većinom je odbacila latice. Kada su u pitanju maline, one će malo usporiti sa razvojem, ali će uz našu intervenciju izdržati ovu nepogodu. U slučaju jačih mrazeva moguće su posljedice i na malini. Vegetacija na malini je intenzivno krenula i rodne grančice su dužine oko 5 cm. Pojavili su se i prvi veći listovi i redovi su se počeli zeleniti. Nekad smo imali situacije gdje je snijeg padao kada su rodne grane bile dužine 15 pa i 20 cm, uslijed čega je došlo do lomljenja grana. I nakon takvog snijega malina se uspijevala oporaviti, pa vjerujemo da bi tako trebalo biti i sada. Budući da smo znali da dolazi hladniji period, biljke smo prihranili preko lista sa biostimulatorom koji u sebi sadrži aminokiseline. Ovaj tretman ćemo naravno ponoviti nakon što prođe ovaj hladni period. Kada su u pitanju mladi izdanci maline koji su izašli iz zemlje, njima snijeg neće naškoditi. Ako je u pitanju novi nasad maline, takve izdanke ćemo sačuvati i preko lista tretirati spomenutim biostimulatorom. Za tu namjenu koristimo Sinergon, Trainer ili neki sličan proizvod. A kod starijih nasada ti izdanci nam nisu ni bitni jer ćemo ih i onako srezati i uništiti. Intenzivan rast mladih izdanaka treba spriječiti jer uzimaju hranjivo iz tla, a često rastu kao bočni izdanci iz panja maline. Kasnijim puštanjem izdanaka dobiti ćemo one izdanke koji su nikli direktno iz korijena i na taj način dobiti kvalitetnije biljke koje će nam donijeti rod naredne godine.
Pored maline koja će podnijeti promjenu vremenskih uslova, spomenuti ćemo jednu biljku koja je već formirala cvjetne pupove. Ova voćka dobro podnosi hladno proljeće i neće trpiti posljedice ovog hladnog vremena. Radi se naravno o aroniji. To je biljka kojoj je prirodno stanište sjeverni dio kontinenta i lako će podnijeti ove blage kontinentalne zime. Inače, ova biljka je porijeklom iz Kanade gdje su zime duge, a ljeta kratka sa niskim temperaturama. Jako se dobro uklopila u ovu našu kontinentalnu klimu. Zahvaljujući upravo tome što jako dobro podnosi zimu i mraz, te temperature do minus 47 stepeni, dospjela je i do Rusije i Sibira. Ekstremno niske temperature na njoj ne ostavljaju nikakve posljedice. Aronija ima vrlo visok postotak polifenola, vitamina C, E i beta-karotena, što je čini jednom od najjačih poznatih i ispitanih antioksidanasa. Upravo zbog toga zauzima mjesto u našem voćnjaku i uvijek se radujemo njenim plodovima koji dospijevaju sredinom ljeta. A sada da se vratimo na voćke koje se oduvijek uzgajaju u našim krajevima. Radi se o koštičavom voću, a najčešći su orah i lješnjak. Orah je voćka koja sadrži najviše antioksidanata od svih jezgričastih voćki. Mladi plodovi oraha mogu izdržati temperature samo do minus 1 stepen. U prvoj fazi rasta do minus 2 stepena, a otvoreni muški cvjetovi do oko minus 3 stepena. Sam snijeg u ovoj fazi ne bi trebao oštetiti izdanke jer su temperature čak i pozitivne. Međutim, djelovanje mraza i temperature ispod 3 stepena moglo bi biti kobno. Broj cvjetova na orahu je obećavao dobru berbu koja je sada dovedena u pitanje. Ipak u slučaju da mrazevi ne budu prejaki, berbe bi moglo biti. Za borbu protiv mraza možemo koristiti zadimljavanje. Na ovaj način se temperatura zraka može povećati za 1 do 3 stepena. Ovako možemo neutralizirati slabije mrazeve do temperature oko minus 3 stepena. Za stvaranje što gušćeg dima može se koristiti slama, piljevina ili kukuruzovina. Također se može koristiti i orošavanje, ali zbog visoke krošnje ova metoda nije uvijek provodljiva. Za niže voćke poput lješnjaka to nije problem, iako plodnja cvjetova lješnjaka odvija se pred kraj zime, ove proljetne nepogode također mogu ostaviti traga. Ipak ne kao kod drugih voćnih kultura. Lješnjak dobro podnosi proljetne hladne periode, a naročito ako se uzgajaju sorte koje su otpornije na mraz. Ovo koštičavo voće najbolje uspijeva u mediteranskoj klimi, ali dobrim izborom sadnog materijala i u kontinentalnoj klimi može davati dobre rezultate.
Neke biljke ne podnose hladnoću, ne samo kada je u pitanju plod, već i kompletna stabljika. Te voćke su agrumi. Ipak često imamo situacije da u kontinentalnoj klimi uzgajaju se limun i slično voće. Mi smo naš limun u jesen prije pojave prvih mrazeva unijeli u toplu prostoriju gdje se temperature ne spuštaju ispod 5 stepeni. U našim videima možete pogledati kako uzgajamo i takvo voće.